Ovo će rasteretiti dosta ljudi na podvoru Sesvete, nekako očekivanje da bi oko 250 do 300 putnika se ovdje koncentrirao. U prosjeku dnevno. Pozdrav svima, drago mi je što sam danas ovdje u prisustvu saborskog zastupnika gospodina Deura, predsjednika uprave Hrvatske HŽ infrastrukture gospodina Klišića i predsjednika uprave Hrvatske cesta gospodina Škorića ovdje u Sesvetama. Tu imamo nekoliko projekata koje Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture provodi, priprema. Jedan od tih je i izgradnja ovog stajališta ovdje Sesvetske Sopnice, čija je vrijednost 25 milijuna kuna i gdje se očekuje da će u veljači i ožujku najkasnije radovi biti gotovi. Tako da u tom smislu zahvaljujem HŽ infrastrukturi, budući da je prepoznala potrebe i Sesveta i ljudi ovdje za izgradnjom ovog novog stajališta, koje će biti naravno suvremeno, jer podrazumijeva i ovaj pothodnik koji će se u sigurnosnom dijelu olakšati komunikaciju i do samog stajališta. Nakon ovoga idemo sa izgradnjom Sesvetskih sela, novog stajališta, čija je vrijednost 11 milijuna kuna u 2022. godini, a i određene stvari će se dogoditi na samom kolodvoru Sesvete, gdje će HŽ infrastruktura obnoviti i uložiti dodatna sredstva kako bi i taj centralni dio, kad govorimo o željezničkoj infrastrukturi, bio suvremen i moderan.